se nazvam suštvenci, kao sam čelik, kako se čekivam? Pa da, vraćam se, iskreno imao sam i dužu pauzu nego što sam planirao, ali eto, sutra nas čeka jedna sigurno teška utakmica. Mislim da je Čelik jedan kvalitetna ekipa gdje moramo maksimalno ozbiljno pristupiti na svakom dijelu terena da bi ostvarili pobjedu, tako da mislim da je svaki igrač svjestan što nam sutra donosi ova utakmica, tako da ja se nadam da ćemo to sve dobro i fino završiti, da upišemo nova tri boda i naravno novu pobjedu. U posljednje vrijeme nemate kontinuitet igara, tih pozitivnih rezultata, šta je iz vašeg ugla neki problem ekipe u posljednjih mjesec, mjesec i pol dana? Pa, mislim da ta igra koju smo mi na početku prezentovali, koja je bila baš jako kvalitetna, ja mislim da je to zbog tih svih silnih promjena koje se desile u našem timu, tako da dolaskom novog šefa i svi ti novi stvari, tako da vjerovatno je to utjecalo malo na sve nas, da ne znam, nekako ne prikazujemo tu igru koju smo od početka pokazivali, tako da ja se nadam da ćemo sutra u najboljem svjetlu pokazati se i osvojiti nova tri boda. Super, hvala.